Nakon netom završenog festivala hrane i vina zadovoljni su svi od posjetitelja do izlagača i organizatora. U 3 dana festival je obišlo 10.000 ljudi, a uz brojne radionice i degustacije mogli su upoznati najbolje hrvatske vinare te kušati najfinija domaća vina i delicije. Organizatori već pripremaju veći i bolji festival za iduću godinu. Nakon 3 dana slavlja za Nepce, u Zagrebu je završio prvi hrvatski festival hrane i vina, najveća gastro i eno manifestacija u zemlji. Organizatorica festivala nije skrivala zadovoljstvo. Izlagači su zadovoljni jer su imali puno posjetitelja, mogli su im ponuditi svoju prekrasnu hranu i vina. Mi smo zadovoljni radi toga što smo prvi put u Hrvatskoj na jednom mjestu okupili proizvođače hrane, vina i kuhare. Organizirali smo vinske radionice koje su prvi dan festivala rasprodane. Vinari su zadovoljni sa posjetom. 10.000 posjetitelja, među njima i najzahtjevniji kušači, svoje su Nepce tijekom vikenda mogli razmaziti najboljim hrvatskim vinima, domaćom kuhinjom i raznim delicijama. Posjetiteljima su tijekom festivala kuhali renomirani hrvatski kuhari. Potpisuju se kuharice, dijele se recepti, iskustva i mislim da je baš super. Zbog velikog broja zainteresiranih, hvarski vinari i restorani već su za iduću godinu naručili veće štandove. Iduće godine, kažu organizatori, festival će biti još veći i bolji.